osjetiš li miris Ramazana? Evo stiguo nam je blagoslovljeni mjesec. Mubarek mjesec Ramazan. Kucao nam je na vrata već danima, mjesecima. Pa evo, večeras otvoriše mu se vrata. Evo, dočeka smo ga. Pa dobrodošao, o blagoslovljeni gostu. Dobrodošao mjesecu milosti, mjesecu rahmeta, mjesecu oprosta, mjesecu u kojem se spušta tvoja velika milost, o gospodaru, mjesecu u kojem se otvaraju vrata dženneta, džennetskih perivoja, s druge strane mjesecu u kojem se zatvaraju vrata džehennema. Pa dobrodošao, o blagoslovljeni mjesecu. Međutim, da li mi zaista osjetimo slast tog Ramazana? Osjetimo miris? Da li osjetimo miris tog Ramazana? Ili je to samo još jedan novi kalendarski dan? Ukoliko je to još samo jedan novi dan kojeg mi onako brojimo, znajmo da to nije nikako dobro za naš iman i za naše vjerovanje i za naš islam. A nam ne treba da bude Ramazan čisto onako samo kao brojanje kalendarskih dana, nego da upravo priđemo, da osjetimo miris tog Ramazana, da uđemo sa pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala, našem gospodaru koji nas je stvorio, sa ljubavlju prema njemu. Jer mi u Ramazanu u stvari pristupamo Ramazanu zbog toga što volimo gospodara Ramazana, Allaha uzvišenog. Zato ne dozvoli da ti Ramazan bude samo kalendarsko brojanje vremena, nipošto, nego uđi sa Ramazan sa osjećajima, sa emocijama, baš onako kako se robuje pravo i istinski, iskreno, sa ljubavlju Allahu uzvišenom. Tačno da osjetiš miris Ramazana. Ukoliko ga osjetiš, raduj se i zahvaljuj se gospodaru svome, a ukoliko si od onih drugih, pa pokušaj da smekšaš svoje srce učeći Kur'an, iščitavajući ga, razmišljajući o poukama koje ističu iz Kur'ana, sa zikrom, sa spominjanjem Allaha dželešanuhu, sa namazima u kući i u džaniji, da na taj način smekšaš svoje srce, a onda uz Allahu dželešanuhu pomoć doći će i taj osjećaj ljubavi prema Ramazanu, a s time i prema Allahu uzvišenom.